Župa uzvišenja Svetog križa 14. rujna proslavila je svoj dan i istoimeni blagdan, a vjernici su se za njega pripremali trodnevnicom koju je predvodio fra Dragan Grizelj, gvardijan samostana Svetog Ivana Krstitelja u Varaždinu. Na sam blagdan crkva u zagrebačkom naselju Siget bila je ispunjena gotovo do posljednjeg mjesta. Obraćajući se okupljenom mnoštvu, fra Grizelj je među ostalim kazao kako je najdragocjenija relikvija koju crkva posjeduje upravo ona Svetog križa. U novije vrijeme križ je bio sredstvo mučenja, tako da su mnogi naši franjevački mučenici baš istom ili sličnom smrću završili kao i naš spasitelj i otkupitelj, gospodin naš Isus Krist. I zato nam je križ uvijek evo prilika da o njemu razmišljamo, da se u njega ugledamo, da njega nosimo, da nam on bude sredstvo i simbol našega spasenja. Mi, draga braćo i sestre, kao kršćani vjernici, uvijek moramo biti svjesni da križ Kristov izaziva i potiče nas, ne da bilo kako živimo, nego da živimo po Božjim zakonima i po Božjim zapovjedima, trpeći jer svako dobro djelo, a to nam je i Papa Benedikt rekao ovdje u Zagrebu, na Trgu bana Jelačića kada se susreo sa mladima, onda im je rekao ovako: dragi mladi, ništa dobro, ništa veliko, ništa vrijedno ne možete učiniti ako u to ne uložite sebe. Za velike stvari potrebno je proliti mnogo znoja. Za velike stvari potrebno je uložiti cijeloga sebe. I uvijek znati da je križ za nas Krist prihvatio, iznio ga, padao je pod njim, ali se svaki puta ustao i iznio križ do kraja. Na tom putu mu je bio i Šimun Cirenac koji mu je u jednom trenutku i pomogao. Bog nas tako ljubi, Bog nas tako voli, Bog računa na nas, dragi brate i draga sestro, i bez nas ne želi stvarati ovaj svijet. On želi biti prisutan i u mome, ali i u tvome životu. Isto tako istaknuo je kako je najbolji odgoj onaj u trpljenju, a Gospodin nas nikada ne napušta. On je pobijedio smrt na križu i preobrazio to drvo smrti u simbol života. Vjernicima se na kraju euharistijskog slavlja obratio i domaći župnik fra Robert Perišić. Prisjetio se vremena kada su prikupljali sredstva za gradnju i uređenje današnje crkve. Želim spomenuti jednog darovatelja kojega sam pronašao slažući samostanski arhiv. Pater Nedjeljko je, pokojni, vi ga se dobro sjećate, pisao po cijelome svijetu pisma i molio: dajte nam, pošaljite nešto za izgradnju ove crkve. I među brojnim uplatnicama, ima ih jedno 2-3 arhivske kutije, našao sam uplatnicu na kojoj piše profesor dr. Jozef Ratzinger. Papa u miru, Benedikt XVI, također je darovao svoj prilog za izgradnju ove crkve. Sve ovo govorim samo zato da budemo Bogu zahvalni, jer ovdje u svojoj sredini imamo šator Božji. Bog ovdje prebiva u ovom svetohraništu, Bog nas uvijek čeka i s ovog velikog križa Isus nas uvijek motri i njegov pogled, sjećate se u vrijeme pandemije, više puta smo vam govorili kod svetih misa koje su se prenosile putem interneta, nema granica za Božju ljubav, ni zidovi, ni bolesti, ni život, ni smrt ne može nas rastaviti od ljubavi Kristove. Po završetku svete mise, vjernici su imali priliku iskazati čast relikviji Svetog križa, a fra Grizelj je svakoga ponaosob i blagoslovio. Svetkovina uzvišenja Svetog križa godinama ju slavim već, ali ove godine mi je na poseban način nekako to
uzvišenje Svetoga križa. I nekako sam cijeli dan u toj zahvali Bogu za svaki križ, za svaku patnju i ono, Bože, oprostim što nisam prihvatila, jer sam izgubila na toj cijeni spasenja. Zapravo nisam pripustila da me Gospodin spasi, uskraćivajući mu to na neki način. I s pravom ovaj blagdan zaslužuje takav naziv, jer nas je Isus Krist svojim križem spasio i otkupio. I nema veće, nema bolje, nema dragocijenije dara kojeg mi kršćani, katolici, vjernici možemo primiti. Ne samo križe, imamo i uskrsnuće, dalje to se razumije, ali svakako evo križ. Mislim, naglasak bi svakako stavila na ovo uzvišenje Svetog križa, jer nekako naš hrvatski narod možda i zbog svoje prošlosti je više onako jedan patnički narod, pa nekako ostane se samo na križu. Ali ova svetkovina, poruka ove svetkovine nije, dakle, poruka ove svetkovine upravo, ajmo, ja bih to tako rekla iz ove uskrsne perspektive. Uzvišenje Svetoga križa, sad je to uskrsli Gospodin koji nas danas jednako spašava tamo gdje mu otvaramo svoje duše i svoja srca. Blagdan uzvišenja Svetoga križa kad slavimo Gospodina našega Isusa Krista raspetog, ali mi znamo da je On i uskrsnuo i znamo da samo po križu ćemo se spasiti. U križu je spas. I zato uvijek velimo na kraju svega, križu sveti spasi nas. I tako trebali bi svi živjeti. Vjerom u Isusa Krista koji je pobijedio smrt. Pa nekako kad slavim ovaj blagdan uvijek se vratim na Kalvariju, u Jeruzalem. Moje srce je u Jeruzalemu i uvijek iznova podsjećam, proživljavam Kristovu muku, Kristov križ, Kristovo sveto raspeće. I uvijek me nekako misli vraćaju Baziliku Kristovog uskrsnuća, gdje je, možemo reći, meni osobno, to najdraža i najmilija bazilika od svih bazilika u Svetoj zemlji. I u toj bazilici sam zaista, evo, i kao Franjevac, ali i kao kršćanin, doživio najdublje trenutke sjedinjenja sa Kristovom mukom, patnjom. Dapače, bio sam jedan od onih koji je hodao za Kristovim križem. Jedna od posebnosti ove župe je činjenica da mnogi vjernici iz okolnih mjesta dolaze kako bi upravo ovdje slavili Gospodina. A slavlja nema bez glazbe i pjesme, jer tko pjeva, dvostruko moli. Tu sam preko 15 godina i mogu reći da je zbor dobar jer ima dobar temelj. A kad je dobar temelj, onda se lako nadograđuje. Temelj bi rekla da je okomica i vertikala. Mi imamo prekrasnog našeg orguljaša Ivana i časnu Lucijanu koja nas vode onako, kako bi rekli, nas male neuke, onako oni sa svojom ljubavlju, znanjem, tolerantnošću, onako stvaraju jedan mali mozaik. Nismo savršeni, ali se trudimo. Već šestu godinu, dakle na poziv fakultetu, tadašnjem mom katoličkom bogoslovnom fakultetu, odnosno institutu za crkvenu glazbu, došao sam u ovu župu na službe. Evo, do dan danas sam tu na službi kao župni orguljaš. Iz moga rada u župi izdvaja se najviše rad sa mješovitim pjevačkim zborom koji pjeva redovito pod misama u 10 sati i na ove svečanije župne blagdane kao što evo i danas to prilika. Ja. Za mene samo glazbovanje, dakle, na orguljama, pa i pjevanje u sviranje orgulje, znamo, ponekad može i zamijeniti i samu pjevanu riječ, što je nekad i bila praksa u izvedbi, danas je nešto manje. Dakle, za mene su orgulje jedan način, prije svega molitve, posebno ako se uzmu u obzir više, ono, tisućljetni, možemo reći, onaj sveti misni tekstovi koji su od onih starih otaca, možemo reći, propisani i mi ih baštinimo do dan danas. Teško ih je danas više i čuti. Nekako težimo opet prema toj nekoj restauraciji, iako ona prošla nije bila tako davno, da opet vratimo našoj liturgiji taj sjaj, jer svjedoci smo da se svašta unutra polako involvira, čemu možda i nije mjesto, barem ne u našoj rimokatoličkoj crkvi, ali evo ja nastojim barem malim koracima ljudima osvijestiti i približiti ono što zbilja jeste liturgijski tekst i liturgijska pjesma kao takva. Imamo jedno tjednom i imamo probu prije Svete mise nedjeljom u 9:30.
Gospodin Ivan Buljan nas priprema svake srijede, on odvaja svoje dragocijeno vrijeme, svoje iskustvo, on je mladi glazbenik i zaista jedan talentirani glazbenik koji svoje znanje prenosi na nas male, neuke, ali s tolikom ljubavlju. A on s tolikom ljubavlju svira i pjeva da mi uživamo kraj njega. Ja uvijek velim, misa je kad Ivan pjeva. Imamo neke vlastite pjesme, kako mislim vlastite, tako što su iskladali upravo Franjevci koji su djelovali skupa s ovim pukom, koje su njima veoma drage, ja za njih nisam do tada ni znao, recimo do prije 6 godina. Pa evo nekako i na taj način, izvlačeći te neke stare napjeve, možda i zaboravljene, nastojim nekako u to slavlju veličati. Ne mora to biti uvijek ni četveroglasno pjevanje ni neke zahtjevne mise. Bitno je da ono dušom i srcem slavimo, a da opet to sve nekako odgovara samom misnom činu. Kako bi sve u crkvi samostalno skladno funkcioniralo, brinu se i školske sestre Franjevke. Sestre radile su nekada i u katehizaciji, vođenju glazbe, sviranju, u kućanstvu i ovim drugim svim poslovima koji su potrebni u jednoj župi. Osim proslave svetkovine uzvišenja Svetog križa, u ovoj se župi svake godine na poseban način slavi i sveti Emigdije, zaštitnik od potresa. Njegova slika, djelo akademskog slikara Ivana Rogine, krasi ulaz u sakristiju. Podnožju kao temelj vidi se koje je neoštićeno, ostalo to je naša župna crkva uzvišenja Svetog križa u Sigetu i mislim, ona mi je poslužila kao temelj, ne? Iz koje izlazi sveti Emigdije i pridržava našu prvostolnicu Stepićevu katedralu, a iza njega se vidi toranj Franjevačke crkve na Kaptolu, crkva Svetog Franje. Mislim, koje su jako oštećene u potresu i sad molimo se da se to obnovi, da uskoro možemo i ulaziti u katedralu i da budu u funkciji. Svojom kompozicijom i sadržajem crkva i župni centar Svetog križa jedinstven je povijesni spomenik vjere i moderne sakralne arhitekture. Ako ikada budete u prilici, svratite u ovu crkvu. Pomolite se Svetom Franji, zazovite zagovor Svetog Emigdija, utecite se našoj nebeskoj majci ili jednostavno uprite pogled u Krista raspetoga, onoga koji je pobjedio smrt.